Pa ja sam sve vrlo jasno pojasnio danas u Saboru, ne znam čemu ova pitanja sva koja smo detaljno danas već odgovorili, što se tiče okolnosti. Dakle, davno je u Hrvatskoj napušteno obavezno služenje vojnog roka, to znamo. Sigurnosne okolnosti u svijetu, u Europi, pa i našem susjedstvu su takve da svaka ozbiljna država, ozbiljno društvo vodi računa o onome što nam se zbiva u okruženju. Vi znate da Ministarstvo obrane, Hrvatska vojska stalno potiče i radi informativne kampanje kako bi zainteresiralo, agitiralo da mladi ljudi izaberu baš vojni poziv kao odabir za njihovu karijeru. U okolnostima ovakvih sigurnosnih ugroza koje postoje diljem svijeta nije loše da Ministarstvo obrane po konceptu ovoga što se već radi sa onima koji žele dragovoljno služiti vojni rok napravi određene iskorake i eventualno pripremi koncepciju nekih kraćih tečajeva gdje bi se širi broj ljudi mogao familiarizirati barem sa nekim osnovnim vještinama koje trenutno sad generacije mladih ljudi nemaju. I to je ono o čemu smo razgovarali već neko vrijeme i potpredsjednik Anušić, potpredsjednik Medved, potpredsjednik Božinović i ja. I dali smo ministru Anušiću mandat da zajedno sa glavnim stožerom Hrvatske vojske i suradnicima Ministarstva obrane u predstojećem razdoblju osmisli određenu koncept. Evo, to je sve.